Poštovani gledatelji, dragi poljoprivrednici, lijep pozdrav i dobrodošli u Brazdu. Vrijeme je za poljoprivredne teme u našem programu. Ostanite s nama, pripremili smo 30 zanimljivih minuta. Blaga zima je iza nas, meteorološki je stiglo proljeće. Ozimi usjevi za sad su u dobroj kondiciji, unatoč pojavi bolesti, septorije na pšenici te sive i mrežaste pjegavosti na ječmu. Koncem veljače je tvrtka Agrotovarnik je obavila prvu, ovih dana i drugu prihranu svojih ozimih usjeva. Vjeruju u pozitivan nastavak proizvodnje pod otvorenim nebom. Jesenas je tvrtka Agrotovarnik zasijala 860 hektara pšenice i 330 hektara pivarskog ječma. Sjetvu su, kažu, obavili u optimalnim rokovima. Ušla je u zimu onako dobro. Očekivali smo nešto više kiše u zimskom periodu, no međutim izostala je kiša, pa je malo bio problem sa prihranom. Kada je izvršiti, da bi ovo skupo gnojivo, jer stvarno je skupo, maksimalno se usvojilo. A to ne može bez kiše. Što je trebalo ove zime, a niste dobili? Pa trebalo je više oborina svakako. Tu smo bili zakinuti i bilo je problema sa prihranom, jer nismo mogli krenuti pravovremenu prihranu, tako da su ječmovi pogotovo, oni su malo oslabljeni dosta. Ali sad smo prihranili, pa sad čekamo da to se usvoji i da bude puno bolje. A nakon svake zime biljku je potrebno prihraniti te joj dati snagu za daljnji rast i razvoj. Osobito nakon ovakve blage i vlažne, s kojom je došlo do pojave gljivičnih bolesti na usjevima kako pšenice, tako i ječma u tovarničkom kraju, što je vidljivo na nekim dijelovima oranice. Ozimi usjevi su sad u redu, mislimo sada kad se vremenski uvjeti poboljšaju malo da ćemo krenuti u zaštitu od korova i od bolesti. Općenito na pšenicama imamo pojavu septorije, a na ječmama imamo sivu pjegavost i mrežastu pjegavost, tako da kad uvjeti se poboljšaju krećemo sa zaštitom. Bolesti pšenice i ječma koje uvelike smanjuju prinos i kojima treba na početku prvom tretmanu suzbiti jel. Nastale uslijed? A uslijed toplog vremena i vlaže, jel, vlaga to utječe na to. Preporučam svim ratarima da krenu u zaštitu čim vremenski uvjeti budu pogodni. Prvu su prihranu u Agrotovarniku obavili koncem veljače, nakon čega su ih slikovito rečeno pogurale padaline. Na njihovom je području, kažu, palo od 50 do 60 litara kiše. Pšenica je još uvijek u fazi busanja. Polako, ali sigurno, kaže tehnolog tvrtke Agrotovarnik Davor Luketić, kreće faza vlatanja, odnosno izduživanje stabljike i reproduktivnog razdoblja pšenice. U ovome trenutku, tvrdi, vlage i gnojiva ozimim kulturama treba na pretek. Prihrana je odrađena, sad upravo radimo drugu prihranu na pšenici sa kanom. Sutra su nam javili kišu neku, tako da evo, sve sile smo upregnuli da to odradimo, da bude dobro. Nadamo se sada da će ta kiša pas, pa da će biti malo ljepše vrijeme, jer treba krenuti sa pripremom za šećernu repu i sjetvom i onda dalje suncokret, soja, kukuruz, kako redom ide kad se vrijeme poboljša. Tako da se mora paziti da bude kiša, jer poslije bacanja gnojiva, inače biljka osvojiti to neće. Bitna nam je kiša, kao svima. Tvornica na otvorenom uvijek ovisi o vremenskim prilikama. Prateći vremensku prognozu u Agrotovarniku vjeruju u pozitivan nastavak proizvodnog ciklusa, izlazak iz blage zime te dolazak proljeća i lijepog vremena. Ova tvrtka u Tovarniku i njezini kooperanti protekle su jeseni zasijali pivarski ječam i to na nemalih 330 hektara. Vole kooperanti, lane je bila jako dobra cijena tog ječma, jednostavno manje posla, a veća zarada. Što čini se gledajući aktualno stanje na burzama, nije riječ kada se radi o cijeni drugih kultura. To su sada cijene popadale jako, samim tim i ječam prati cijenu pšenice na burzama i to je sada drastično manje. Trenutno se kreću ispod 2 kune. Da, ispod 2 kune. Evo, kad smo već kod imamo dosta robe i vlastite i kooperanti koji su ostavili, to su cijene kuna, kako pričamo u kunama, jel, kuna 70, ta treća klasa koja je, jel, ove klase možda nešto druga i prva nešto veća cijena, ali i novi rod, znači stara pšenica se približila
sada novoj cijeni novoga roda, koju sad isto nude, ja bih ih nazvao nakupci, isto kuna 60, kuna 65, a ovaj je maltene kuna 72, jel, stara pšenica. Kakva god trenutna cijena bila, ratari će nesumnjivo i dalje sijati žitarice na slavonskim poljima, neovisno o svjetskim događanjima, čije se posljedice, ruku na srce, osjete u svakom kutku kugle zemaljske. Kako do znanja čija će implementacija pomoći u razvoju poljoprivrede i kako osigurati kvalitetnije poljoprivredne površine, ali i zdraviji okoliš? Odgovor imaju u Upravi za stručnu podršku razvoju poljoprivrede i ribarstva. Tijekom godine diljem Hrvatske organiziraju brojna predavanja, radionice i demonstracije, a što su pripremili u razdoblju pred nama za poljoprivrednike u Virovitičko-podravskoj županiji, doznala je kolegica Anita Kovačević. Evo, danas počinju tečajevi, možete li nam nešto više reći o njima? Pa da, kao i tijekom prijašnjih godina, znači podijelimo te edukacije vezane za poljoprivredne proizvođače, nešto za početak godine, pa onda tijekom godine i za kraj godine. Danas krećemo sa predavanjima za poljoprivredne proizvođače obveznike mjere 11, znači ekološke uzgajivače, koje su podijeljene u nekoliko turnusa, nekoliko grupa. Kad završimo ekološku proizvodnju, krećemo sa obveznicima mjere 10 iz prijašnjeg razdoblja, poljoprivrede, okoliš i klimatske promjene. To su znači uključeni oni obveznici, odnosno korisnici koji su te mjere dobrovoljne ušli 2019. i 2020. godine. Tog trenutka kada su ušli, njihova obaveza je 5 godina. Bez obzira što ove godine započinje nova zajednička poljoprivredna politika, ali oni moraju odraditi znači po prijašnjem programu. Na koji način će se provoditi ti tečajevi? Tečajevi se provode putem grupnog predavanja, znači ove godine predavanje se održavaju u inkubatoru Slatina i inkubator Orahovica. Kada govorimo o istočnom dijelu županije, a u Virovitici inkubator Virovitice, inkubator Pitomača na onoj strani. Određeni broj grupa, to je uglavnom 20 do 25 polaznika, 6 sati, znači polaznici su dužni to oslušati predavanje, na kojem znači predavači su moje kolege, znači kolega Marko, kolega Ljubo, Mirjana, Ivana i ja. Dobro, kažete od 20 do 25 polaznika. Na koji način? Oni su se sami javili na ove tečajeve? Pa uglavnom polaznici već znaju svoje, tako je da su obaveznici svake godine to oslušati. S tim da mi njih kontaktiramo, kad organiziramo tečaj, znači kad mi njega organiziramo za određeni dan, pustimo obavijest polaznicima, najčešće to putem e-maila, jer sad više manje imaju svi mailove, pustimo obavijest mailom u koliko sati, u koje vrijeme trebaju doći i na taj način oni nama samo odgovore. Razumio sam da mi njih možemo znači prijaviti na taj tečaj. U potpunosti je financirano od strane Ministarstva poljoprivrede? Ova mjera, znači, kako kaže ovaj plakat iza mene, sufinanciranje 90% Europska unija, 10% Republika Hrvatska. Znači i mjera 1 i mjera 2 u prošlom programskom razdoblju u kojem još uvijek odrađujemo ovaj jedan dio posla. Jeste li zadovoljni odazivom? Pa uglavnom jesu. Kažem, to je i mjera 10 i mjera 11 su dobrovoljne mjere u koje ljudi kada uđu svjesni su da je to dobrovoljno, kako imaju određena prava, tako su dobro svjesni i svojih obveza koje moraju ispoštivati. U čemu će im ovi tečajevi najviše pomoći? Pa kroz tečajeve prođemo sve, znači od samoga uzgoja, kad govorimo o ekološkoj proizvodnji, na koji način to treba biti, osvrnemo se na zaštitu, znači koja je dozvoljena u uporabi kad govorimo o zaštitnim sredstvima, i onda na kraju obično kroz zakonodavstvo, znači također te njihove obaveze koje moraju ispoštivati da bi na kraju taj proizvod stvarno bio ekološki, u ovom slučaju da bi mogli dobiti certifikat. Planirate li u budućnosti još ovakvih sličnih tečajeva? Da, tečajevi, edukacije idu konstantno. Znači mi konstantno provodimo edukacije.
nakon ovogodišnjeg podnošenja zahtjeva za izravna plaćanja, odnosno intervencije, znači u 7. i 8. mjesecu dolazimo do popisa opet korisnika vezano za nove dobrovoljne, znači prvi ili drugi stup, zavisi šta je čovjek prilikom podnošenja, znači zahtjeva, zaželio ući, i onda do kraja godine opet imamo od te tečeve. S obzirom da smo u novom programskom razdoblju 2023. 2027. pa smo idućeg tjedna krećemo sa informativnim, znači, predavanjima za poljoprivrednike, da ih na nivou županije predavanja će biti održana od Orahovice do Pitomače, gdje ćemo informirati poljoprivrednike o njihovim mogućnostima za novo programsko razdoblje. Dolaze nam tečajevi za mlade poljoprivrednike, također tijekom cijele godine, evo od ove godine smo ponovo dobili da možemo održavati tečajeve za održivu uporabu pesticida, znači konstantno i oni, tako da mi konstantno imamo tečajeve, taj grupni način edukacije. A osim toga, naravno, provodi se i savjetovanje, individualno savjetovanje na samom gospodarstvu koje također ide kroz mjere. Bave li se danas mladi ljudi poljoprivredom? Pa da. Na terenu imamo dosta situacija gdje kada završe srednje škole djeca preuzimaju gospodarstvo, ili kompletno cijelo gospodarstvo ili dio gospodarstva, znači pa imaju nekakvi svoj smjer. Ali imamo dosta mladih poljoprivrednika, to se može vidjeti i svake godine u prosjeku 2, 3, 4 tečajeva za mlade poljoprivrednike, znači provodimo. Hvala vam puno. Tijekom povijesti električna energija se najvećim dijelom proizvodila iz neobnovljivih izvora energije kao što su ugljen, nafta i plin. Budući da je količina tih sirovina ograničena i, ono još važnije, pogubna za okoliš, bilo je potrebno pronaći nove izvore koji će se moći koristiti za proizvodnju električne i drugih energija. Jedno takvo bioplinsko postrojenje nalazi se na Ovčari, a posjetili su ga savjetnici Ministarstva poljoprivrede koji su tamo proveli demonstracijsku aktivnost vezanu uz tehničke i organizacijske mjere za smanjenje onečišćenja okoliša. Više u prilogu. Hrvatska ima 30 bioplinskih postrojenja u kojima se od biološkog i drugog otpada, najčešće kravljeg stajnjaka, proizvodi električna i toplinska energija. Jedno takvo postrojenje je ovo na Ovčari. Sam proces bioplina, proizvodnje, počinje u fermentorima, znači gdje ubacujemo razno razne sirovine bioporijekla, znači to su od energetske biljke, stajnjaci, gnojovke, sve što možemo naći, znači, u prirodi, ostaci voća i povrća i tomu slično. Oni ulaze u miješače jame, poslije miješačih jama odlaze u fermentore, poslije fermentora odlaze u postfermentore u kojem se odvija sam proces proizvodnje, znači pod utjecajem bakterija, nema nikakvih dodataka, ničega ostalog, u tom se stvara plin. Plin koji nastane u ovom bioplinskom postrojenju šalje se na motore koji proizvode električnu energiju, nakon čega se ona šalje u mrežu. Toplinska energija proizvedena ovdje na Ovčari usmjerena je na svinjogojsku farmu u neposrednoj blizini. Sam proces vam traje, zavisi od postrojenja do postrojenja, ajmo reći od nekih 90 do 115 dana vam. Bioplinsko postrojenje na Ovčari se nalazi od 2015. godine, a kapacitet proizvodnje je 2 megavata. Ovo postrojenje nedaleko Vukovara posjetili su savjetnici Ministarstva poljoprivrede koji su održali demonstracijsku aktivnost o tehničkim i organizacijskim mjerama za smanjenje onečišćenja okoliša. To je u sklopu programa ruralnog razvoja i to je jedna od niza mjera, to je takozvana mjera 1-2, znači demonstracijske aktivnosti, gdje pokušavamo educirati ljude da vide najnovije tehnologije, a pogotovo u današnje vrijeme da vidimo šta to znači ulagati u nove tehnologije i jer smo svjesni te klimatske promjene, šta se događa, a je ovo jedan vid, jako lijepi vid obnovljivih izvora energije. Imamo jedno bioplinsko postrojenje tu kod nas u Vukovaru i na inicijativu naših poljoprivrednika evo odlučili smo se, i hvala našim domaćinima koji su nam prepustili ovaj prostor da možemo odraditi s našim poljoprivrednicima tu jednu od edukacije.
Edukaciji je nazočio i poljoprivrednik Krešimir Matijević iz Vukovara. Obrađuje 60 hektara zemlje, a nus proizvode za biotoplinsko postrojenje isporučuje od samih početaka rada ovog postrojenja. Bavim se samo ratarstvom, znači pšenica, ječam, kukuruz i suncokret. Došao sam danas na edukaciju zato jer sam inače isporučitelj kukuruza za bioplinsko postrojenje, pa i nešto o novim ovim zakonima oko poticaja. Svaka edukacija je važna, a pogotovo sad kad poljoprivrednik samo ne mora više razmišljati o traktoru i njivi, nego o moru papira drugih, tako da je svaka točka i zarez bitan. Bioplinsko postrojenje pobuđuje interes brojnih poljoprivrednika u ovog kraja, a benefiti anaerobne digestije organskog materijala svakako je ono što ih zanima. Oni nama mogu isporučivati energetske biljke, energetske usjeve koje mi možemo od njih otkupljivati. To je jedan benefit, a drugi benefit možda još njima dosta važnije, nakon same završetka proizvodnje, procesa našega, naš nus proizvod se zove digestat. Taj digestat sam po sebi je zamjena za mineralna gnojiva. Zašto? Zato je to kombinacija, kao što sam rekao, stajnjaka gnojoki i energetskih biljki. I vraćamo, znači kada unosimo digestat u zemlju, mi vraćamo nazad zemlji humusnost, kvalitetu tla i sve ovo ostalo. Tako da je to ono što se u Europi izuzetno puno koristi. Mi ga koristimo unutar našeg sustava. Vrlo malo, nažalost, poljoprivrednika se odlučuje za to. Možda nisu dovoljno upoznati s time. Protekle su godine cijene mineralnih gnojiva porasle i za 300%. Zato, kažu stručnjaci, od digestata nema bolje i povoljnije zamjene. Vi kod aplikacije digestata morate napraviti analizu tla da vidite koliko smijete aplicirati, kao i kod mineralnog gnojiva. Znači sad točan postotak ne znam, ali nama se kreće cijena između, ne znam, euro do 2 eura po kubiku. Više ga koriste, znači u malo krućem, ne ovom tekućem, nego krućem izdanju, znači za povrtlarstvo, voćarstvo i vinogradarstvo. Zato i ne čudi velika zainteresiranost poljoprivrednika za predavanja ovakve vrste. Jedan od njih je i Hranimir iz Njemaca koji obrađuje 33 hektra zemlje. Pa važno je, to sam htio da dođem da vidim kako se proizvodi ta električna energija od bioplina i to me zanimalo, to postrojenje, kako to izgleda. Moram vam priznati da su jako zainteresirani, pogotovo mlađi poljoprivrednici, jer budućnost je pred njima i u stvari to je došlo na njihovu inicijativu da im objasnimo malo šta znači ti obnovljivi izvor energije, pogotovo u današnje vrijeme. Svjesni smo trenutne situacije što se događa i kod nas u Hrvatskoj i u svijetu i naši mladi poljoprivrednici prate to sve i sigurno da to njih i zanima i da je to radi njih organizirano. Poljoprivrednici ističu zadovoljstvo otkupnom cijenom kukuruza, koji je između ostalih potreban u proizvodnji električne energije iz obnovljivih izvora. Cijena bude ok, korektna, unaprijed prije potpisivanja ugovora se zna, čak se događalo lane korekcije i na više. Prošle godine je bilo 23 lipa, koliko se sjećamo, za ovu godinu je već ugovoreno po 4 centa za kilogram. Bioplinska postrojenja ekološki su najprihvatljiviji način zbrinjavanja raznih organskih sirovina. Oduvijek je toga svjesna i Europska unija, kojoj se Hrvatska od punopravnog članstva obvezala kako će proizvoditi što veći postotak električne energije iz obnovljivih izvora. Postrojenja su ovo koja ne idu samo u korist okolišu i planeti Zemlji, nego i slavonskom čovjeku koji živi od obrađivanja ravnice, čiji su troškovi u proizvodnji danas sve skuplji. Na nedavno održanoj svečanosti u Opatiji Hrvatska udruga za turizam i ruralni razvoj Klub članova Selo dodijelila je nagrade, povelje i posebna priznanja u okviru 10. nacionalne nagrade Suncokret ruralnog turizma Hrvatske. Ove godine nagrađeno 70 dobitnika, a u najistočniju županiju stigle su 4 povelje i jedno posebno priznanje za očuvanje tradicije pčelarenja i pčelarsku etnozbirku. Priznanjem je nagrađen Muzej pčelarstva u Šiškovcima u vlasništvu obitelji Knežević, koji su plod dugogodišnjeg i profesionalnog rada utkali u otvorenje prvog i za sad jedinog ovakvog muzeja u Hrvatskoj. Otvorenje Pčelarskog muzeja u Šiškovcima u prosincu 2021. godine za ovu je obitelj bio logičan slijed. Muzika.
Nakon dugogodišnjeg profesionalnog rada u pčelarstvu, obitelj Knežević je imala ideju i viziju upoznati posjetitelje s tehnološkim slijedom proizvodnje meda i drugih pčelinih proizvoda, svega onoga što i sami rade posljednjih desetljeća. Sve eksponate, a ima ih na stotine, izložili su u obiteljskoj kući staroj jedno stoljeće i za to su danas ponosni dobitnici nagrade Suncokret ruralnog turizma. Jako sam sretan i ponosan, tek relativno mladi muzej i nešto više od godinu dana i već smo dobili tu posebnu nagradu, što nam je jako jer kategorija je lijepa, bila je konkurencija jako velika i jako, jako smo sretni i zadovoljni. A da su u kratkom roku od otvorenja do danas uspjeli u ostvarenju svog cilja, svjedoči ova nagrada, dodijeljena od Hrvatske udruge za turizam i ruralni razvoj Klub članova Selo, koja je obitelj Knežević i njihov pčelarski muzej prepoznala kao istinske čuvare tradicije pčelarenja i pčelarske etnozbirke. Jako ih je malo i u inozemstvu, rijetki su, jer jako je teško doći do opreme. Godinama se mora skupljati. Mi skupljamo pa možda i više od 20 godina to već i tako da smo sad tek mogli neku postavu složiti. Iako nam dolaze svaki dan i novi eksponati, nabavljamo nove i tako. Kako nabavljate nove? Svakako, to je stvarno muka, znamo i kupiti i dobijemo od starih pčelara ili od njihovih nasljednika ko nema više naslijediti, ko se više ne bavi pčelare pa nam donesu ili nazovu da imaju nešto da dođemo pogledati, da vide da li nam to treba, paše i tako. Nešto platimo, nešto dobijemo, neka damo koju kilu meda i tako. U njihovom muzeju mogu se vidjeti eksponati, odnosno alati koje su pčelari nekada davno koristili u proizvodnji meda i drugih pčelinjih proizvoda, od košnica i vrcaljke iz 1900. godine do dimilica, oplodnjaka, točionika za med te sipaonika za otresanje pčela. Ima raznog alata i pribora koje svako sebi prilagođavao i pravi, jer svaki pčelar je sam inovator, jer sam sebi prilagođava svom načinu posla i svoj alat. Posjetitelji ove šiškovačke i hrvatske atrakcije nisu samo domaći, već i strani gosti. Pčelari, kako su čuli da je otvoreno, dolaze u posjetu i ovako individualno i manjim grupama i u većim grupama dolaze organizirano udruge pčelara, a ima i građana običnih koji nemaju veze sa pčelarstvom, žele to da vide, čuju, prolaze negdje od nekale pa nazovu i naiđu da vide. I jedna grupica iz Slovačke pčelara je bila, prolazili su kroz Hrvatsku i čuli su zato, naišli su, a inače iz Slovenije, iz Tomislavgrada, iz Hercegovine, iz Brčkog, iz Hrvatske Kostajnice, Bjelovar, iz cijele Hrvatske u biti. Dolaze pomalo, ima već najavljenih za ovu sezonu, za ovu godinu. U biti može se uvijek doći jer ulaz je kod nas besplatan za sve. Besplatan je ulaz, kao i znanje o ovoj vrsti poljoprivredne proizvodnje s naglaskom na neka davna vremena kada se sve, ali baš sve, moralo raditi ručno. Iako je i danas zahtjevno, tehnologija je uvelike pojednostavila proces proizvodnje. Ulaže se u novu tehnologiju, naporno je, selidbe su naporne, vrcanja su naporna, to se danima radi i noćima, jer poslije svakog vrcanja mora se preseliti odmah na novu pašu da bi uhvatile što sortni med, tako da ono dosta zahtjevno. Na ovom šiškovačkom OPG-u konstantno se radi na poboljšanju i povećanju proizvodnje meda. Kneževići su veliki i poznati pčelari i medari koji trenutno imaju 700 košnica, a meda bude, kažu, ovisno o godini. Ako je dobra, i do 30 tona. Po sadašnjim pokazateljima bi mogla biti obećavajuća jer su pčele dobro prezimjele zimu. I dosta vlage sada ima u zadnje vrijeme, inače sad nadamo se da će biti dobro. E to, kažem, do kraja sezone ne znamo šta će biti. Gdje je prva paša, kad će biti? Pa sad bi trebala početi uskoro za 10 dana, već počinju već sada one već idu na neke rane, na drijenak, na zerdeliju i tako divlju tu šljivu. Ali to već većinom za sebe, ali zna se dok sredinom 4. mjeseca, ako bude pogodilo svoje vrijeme, već da toga cvjetnog voćnog meda bude već u sredinom 4. mjeseca. Vjetar u leđa u svemu što rade Kneževićima će dati i ova nagrada Svjetka priloga koja potvrđuje tradicijski sadržaj i očuvanje izvornosti. Zato svi koji imaju nešto od pčelarske opreme, a razmišljaju o mogućnosti odlaganja u otpad, neka slobodno dostave na adresu Pčelarskog muzeja Antuna Tunja Jemrića 1 u Šiškovcima, jer svaki potencijalni eksponat njima je zlata vrijedan.
Za danas toliko. Stigli smo do kraja još jedne brazde. Hvala što ste bili s nama. Ponovno smo zajedno i za tjedan dana. Do tada, lijep pozdrav.